Osnovna škola Sirač iz Sirača. Škola smještena u parku na pravi je način iskoristila taj posuđeni pejzaž. Niz perunika i božura daju joj poseban šarm. Pažljivo orezani grmovi i njegovana stabla odaju veliku kreativnost i pomnu njegu, a simpatični vrtni elementi poput knjižnice u deblu relaksiraju cijeli prostor. Tu su i nove učionice na otvorenome, a nepregledan travnjak oko škole koji se spaja s gradskim parkom i šetnicom, sigurni smo veseli školskog domara koji ga kosi. Mnogo različitih vrsta dokazuje i prisutnu bioraznolikost. Pobjednik nad pobjednicima, prvo mjesto Sirač. Siračka ljepotica, kako mještani zovu ovu školu, izgrađena je 1972. na najljepšem mjestu u Siraču. Taj epitet u mnogome duguje inicijativi ondašnjeg profesora biologije. Svako dijete, svaki učenik posadio je jedno drvce i na taj način se stvorio ovaj prekrasni park. Uz, dakle, ove drage ljude, učitelje, čistače, domara, a nadasve moram spomenuti mještane koji doista ne samo da ovdje borave sa svojom djecom, sa svojom unučadi, nego su oni ti koji nam puno pomažu. Bez njihovog dobrovoljnog rada nama u pomoć ne bi bilo ovo danas što jeste. Ovdje su priredbe, ovdje je vrtić, dolaze mladi roditelji, dolaze umirovljenici u popodnevnim satima, vikendima. Kad nam dolaze gosti, prošećemo ih našim parkom. Pa u zadnje vrijeme ovdje se održava i manifestacija Dani šljiva i rakija u Siraču, znači u našem školskom parku, pa je taj park dostupan zaista širokom auditoriju koji dolazi u posjet Siraču. Zelena oaza obiluje različitim vrstama drveća, cvijeća, ukrasnog i ljekovitog bilja. Mi volimo reći, evo to je naš mali arboretum, pa imamo sad već preko 100 vrsta, a isto tako nastojimo i ostavljati trajnice kako bi na godinu, kad dođe proljeće, sve bilo prepuno i prštalo bojama. Ovdje rastu jabuke, breskve, dunje, a stalno se sadi nešto novo. Osmaši su zasadili 3 mlade šljive. Ovo domaće voće će uvijek biti slađe zato što smo uložili naš trud i znamo da smo ga mi našim rukama uzgojili. Kadulja, menta, majčina dušica, matičnjak. Uzgojili smo ovdje ispred naše škole u našim cvjetnjacima. Mi smo ekogrupa i trenutno sada radimo mješavinu čajeva, a idući tjedan ćemo napraviti taj čaj i zasladiti ga medom i limunom. Dakle, sve ono što nauče na nastavi zorno primjenjujemo i na radu i uređivanju okoliša. Skupljamo stare sorte voćaka koje u okolišu isto uzgajamo, da djeca vide da se ne izgube te sorte, da ostanu zapamćene i za buduće generacije. Okoliš kao stvoren za održavanje nastave na otvorenom. Sjećate li se što smo spominjali? Koje ptice nama cijelu godinu su tu, koje nisu otišle u toplije krajeve? Koje se sjećaš? Vrabac. Vrabac. Selica. Ptica selica. Imamo još u planu raditi male hotele za razne kukce i kućice za ptice. Truda se svoj park uljepšati i starinama, pa o bogatoj povijesti njihova kraja svjedoči ovaj kamen iz rimskoga doba. Kako je Sirač poznat po kamenolomu, atraktivni primjerci iskorišteni su za kamenjar s cvjetnjakom na ulazu u školu. Ruže stablašice, zasađene uz cijelo pročelje, posebno su lijepe u proljeće i jesen, savršeno za siračku ljepoticu. Čestitke još jednom. Pridružila nam se gospođa Marija Pavičić, ravnateljica škole u kojoj se nalazi najljepši hrvatski školski vrt, a tu je i načelnik općine, gospodin Igor Supan. Hvala. Hvala. Čestitke. Najljepše hvala. Evo, pošto naša škola od 72. godine nosi naziv Siračka ljepotica, a mi rastemo iz godine u godinu sa tom siračkom ljepoticom uz pomoć naše županije, uz pomoć općine, dakle uz pomoć naših mještana, uz pomoć roditelja, ma dakle svih, koga god smo zamolili pomoć svih ovih godina, samo smo rasli, razvijali se i evo ovo je danas
valjda nešto najljepše što je siračka ljepotica mogla doživjeti, da je njezin školski okoliš najljepši u Hrvatskoj. Hvala svima. Spomenut ćemo i vaš tim, zapravo dio tima, jer rekli ste pomagali su apsolutno svi nam ne bi stali, čak ni ovaj naš veliki studio. Tako je. Evo ovdje su učiteljice razredne nastave, gospođa Tihana Tukara, zatim gospođa Snježana Supan, gospođa Manuela Varat, gospodin načelnik Igor Supan i nema nam danas učiteljice iz biologije koja puno radi i bez koje ne bismo bili ovo što danas imamo, a to je gospođa Silvija Petranel. Pa evo ovim putem hvala i njoj. Mašemo i pozdravljamo i gospođu Peternel i još jednom čestitke. A zahvalit ćemo i našoj Mariji koja je cijelu ovu priredbu, cijelu ovu dodjelu bila s nama. Marija, kako je iskustvo vođenja? Pa... Super. Da. A ipak da. Dobro, poslije ćemo. Mislila sam da ću nam reći da je super. To je naš paketić, ruksak Hrvatske radiotelevizije. Ja ću još samo dodat, vaše radosti nije kraj, jer vi uz ovo sve što smo vam dali, čast i slavu, organizirali smo vam i posjet muzeju neandertalaca u Krapini, a potom juriš na bazene Aqua Vive u Krapinskim Toplicama. Eto, uživajte u Zagorju.